Šana pjesma kaže kako je to počelo, to je druga priča. Znate kako dalje ide? Navukao sam se preko trave i pića. Znate? I tako kad je ta pjesma izašla, mi smo bili ono kao društvo jedno puno u napon, znači baš smo zaglavili u drogu. Zadnji put kad sam sjedao u ovoj ovdje prostoriji, bio sam samo jednom ovdje, znači sjedao sam gore na vrhu, bio je upis u pomorsku srednju školu i 89. godine, znači ja sam tada imao 13 godina, otac mi umire. Počeo je rat, znate, i onako okolnosti su bile dosta, možemo reći da su bile ovako dosta plodne za ući u loše društvo, ući u neku lošu ekipu, istraživati što se tiče droge, istraživati ovo ili ono. Pazite, u to vrijeme rat je bio, nije baš bilo puno zakona, znači droga je bila jako dostupna. Počeli smo s marihuanom, sa 11-12 godina sam počeo marihuanu uzimat, heroin sam prvi put uzeo sa 18 godina. I što me vani čekalo? Vani me čekala ekipa. Ja sam vrlo brzo ušao u tu ekipu. Počeli smo jednostavno marihuana, izlasci, druženja, želim probat ono. Znači krali bi po butigama, krali bi po trgovinama, imali smo ljude gdje smo prodavali te stvari. I tada su došli poker aparati i danas ih ima, to isto veliki borov. Znači sve te stvari smo radili da bi mogli namaknuti novce i u takvom krugu ljudi smo se kretali. I imali smo jednu filozofiju, nas je bilo 5-6 u društvu, imali smo jednu daj meni, samo smo to govorili, htjeli smo sve isprobati. Svijet oko mene mi se nije svidio nikako, znate. I ulaskom u te vode droge, jednog dana pokucao heroin u vrata. Znate, prva 2-3 puta kad sam uzeo heroin, mislim četvrti i peti put sam rekao, to ja želim. Heroin mi je dao jednu novu dimenziju svijeta. Znači, onaj stari svijet kojeg sam ja vidio svojim očima kao 18-godišnjak. Razumijete, je nastao jedan novi svijet, jedan savršeni svijet za mene, razumijete. Više manje svi znate da je to prevara. Tako, ušao sam u svijet heroina i vrlo brzo sam počeo biti sve više i više ovisan. Normalno u to vrijeme heroin je iziskivao velike novce. Život koji sam vodila je bio sasvim normalan, ko što manje više svi mi prođemo. Djetinjstvo, škola, obitelj, nikakve specifične strašne stvari, nešto da sam odskakala. Tada sa svojih 20 godina sam upoznala Zorana i ja to sam načula neke stvari, mi smo oboje znači iz istog naselja, sam načula neke stvari o njemu, međutim ja to nisam toliko razumjela ni što je droga, ni kako, što je to u biti. I onda malo pomalo sam to počela uviđati, međutim ja sam smatrala veza, ljubice, ljubav, to će promijeniti, ne znam, biti uz njega, to će ga sigurno animirati da to ostavi, međutim to se produživalo sve dalje i dalje i to je trajalo 5 godina. I uvijek taj odlazak na brod meni bi davao jednu lažnu nadu da kad se vrati s broda da će on doći dobar, da neće više konzumirati, da će to biti sve u redu. Što sad učiniti da se on promijeni, na što ga motivirati? Onda mi je čak padalo na pamet da se vjenčamo, da imamo dijete, jer kao čovjek što ti razmišljaš da će te, ne znam, kontoš, ajde, to će te brak, odgovornost, ako dođe dijete, to će te promijeniti, jeli? Malo ćeš se razbuditi. Bilo je, vjenčat ćemo se i to će sve prestati. Obećanje, još jedno, koje sam ja tako iz te jedne želje toliko vjerovala tom obećanju. Mi smo se vjenčali i što mislite što je bilo kad smo se vjenčali? Nije se ništa promijenilo. Već sam ja tada onda možda konzumirao i 7-8 godina heroin. Da. Znači bio sam već ulazio već teško ovisno. Znači kad više heroin ne djeluje. Razumijete, ti uzimaš iz početka, uzmeš 2-3 puta, 4-5 heroin i on ima stvarno jedno, evo, je rekla malo prije gospođa Bernardica, jedno dobro djelovanje, jedan trenutni užitak. Međutim,
daljnim povećanjem korištenja i znači povećava se tvoja doza i sve je manje i manje tog užitka, a ostaje samo jedna praznina koja te zapravo tjera jedan očaj i jednu depresiju. I nekako u tom trenutku nakon 6-7 godina i tako više ništa ne vidiš, vidiš samo, znači došlo je do tog trenutka da vidiš samo sebe i svoju potrebu. Znači osjećaš se kao jedan automobil koji ako nema goriva stoji i truni. Znate, meni je pogonsko gorivo bio heroin. Ja sam svaki dan trebao uzimati po ne znam po 10-15 puta heroinsku dozu da bi ja funkcionirao. Došao sam do te faze da sam proračunato mojoj supruzi davao drogu, da se ona navuče, da onda zajedno možemo konzumirati drogu. Iz početka meni je to bilo jedan potez zašto sam pristala na takve stvari. Vraćam se opet na tu bespomoćnost, na tu gorčinu, na taj očaj koji su meni stvorili sve te godine jer sam kupila to sve u sebi. I onda i meni nakon to bio izlaz i zamaskiranje svih problema, kad bi uzela, jednostavno problema ne bi bila. Onda bi mogla biti s njime, spustila bi se na njegovu razinu. Kad bi bila bez toga, onda bi se problemi svi uduplali. Onda bi bilo još sve crnije, onda bi došla osuda kako si mogla. 5 godina si ga gledala kako se budi, kako se grči, kako se znoji, kako plače. I onda si ti na kraju došla i to si uzela. Ti na kraju sada lažeš i svoje i njegove. Ti u koji su svi polagali u tvojoj i njegovoj obitelji da će mu pomoći da se izvuče, ti si na kraju došla i uzela to i postala si ovisnik. I onda u svemu tome se dogodilo da sam ukrala na poslu i dobila sam otkaz. Vrlo brzo sam postala teški ovisnik. To je trajalo 1,5 godina. Što se tiče mog slučaja, nije trajalo od puno godina kao što Zorana, ali ja mogu stvarno reći od tih 1,5 godina da sam bila gora nego i Zoranu 10 godina. Došlo je do toga da sam ja bila 2 puta na psihijatriji. Jednom sam bila na psihijatriji zbog pokušaja samoubojstva, jednom sam bila na psihijatriji zbog predoziranja. Moji roditelji su me našli u banji, znači morali su provaliti. Znači događale su se teške stvari. Mi smo došli do te faze da smo jednostavno potražili pomoć u rehabilitacijskom centru. Kad je Katarina pokušala učiniti samoubojstvo, kad je završila na psihijatri, znate, meni je nešto tuklo. Znači, On je bio 2 godine, ja sam bila 2,5 godine. Početak jedan je bio itekako težak jer prvo prolaziš jednu fizičku krizu, fizička kriza skidanja sa heroina i metadona, jer smo već oba dvoje bili na metadoni heroinu. Zorana je bila veća, on je duže koristio taj metadon, meni malo kraće, ali to su itekako bile puno noći nespavanja, on je i 1,5 mjeseca, ja sam možda 2 tjedna, i trešnje, i halucinacije, i misli za samoubojstvo, i gore dole, svega. Ja sam isto bio mlad, mislio sam da mi se neke stvari mogu dogoditi, ne mogu dogoditi, ali jednog jutra sam se probudio sam se da mi je potrebna pomoć. Ako ti se to ikad dogodi u životu, ako ikad dođeš do te granice do koje smo mi došli, potraži pomoć, spusti glavu dole, ponizi se i reci potrebna mi je pomoć, želim ići naprijed. Danas, stvarno dosta ljudi s kojim pričam, mojih prijatelja bivših u drogama, stvarno im rečem jednu usporedba, to je ko što budali, stvarno šaban jedan lijepo sjedne, tako meni komuna došla dobro. Ne dozvolite biti prevareni, to je trenutačan jedan užitak koji sad dođe i sutra pođe. Ja sam došla onda vrlo brzo do moga sadašnjeg zaposlenja i hvala Bogu na tom poslu nije bilo predrasuda i to je jedno pozitivno i zdravo okruženje danas gdje su ljudi svi upoznati sa mojom pričom. Zoran isto tako počeo, on postavlja keramiku, roditi u obitelji sa nekim, na kraju se odvojio, osnovao je malu građevinsku firmu i sada imamo 2 djevojčice, jedna ima 4 godine, druga ima 2 godine.